Sportski kolektivi vraćaju se svojim redovnim aktivnostima, pa tako su i mladi sportaši ponovno na svojim vanjskim terenima, a neki kojima je to dozvoljeno i u dvoranama za treniranje. Posjetili smo nekoliko sportskih klubova u Hercegovini za djecu i mlade i provjerili kako se snalaze ponovno na sportskim terenima. Nakon dvomjesečne stanke prve treninge ovih dana održale su članice Širokobriješkog cheerleading kluba. Kondicijski trening, istezanje i zagrijavanje, uvod su gimnastičke vježbe i akrobacije. Naravno da je se osjetilo, ipak radi se o gimnastici i sad teško je 2 mjeseca ako se nije pravilno istezalo, već gimnastički elementi malo zastaju, ali vitrina puna pehara trebala je ovoga proljeća, vjerovale su članice kluba, biti bogatija za one s ovogodišnjeg prvenstva federacije, koje je zbog pandemije otkazano. No valja nadoknaditi izgubljeno i pripremiti se za ono što slijedi, a to je europski turnir. Što se tiče europskog turnira u Njemačkoj, evo, prvo na današnji dan smo trebali biti u Njemačkoj, na njega idemo u rujnu, naravno ako se poklope sve financije posle ove korone, ne znamo kako će sve izgledati.